Old MacDonald had a farm. E-I-E-I-O. Gdje je lopta? Gdje je lopta? A gdje je cuko? Kak cuko? Wow. Tamo je cuko. A gdje je lampa? A tamo je lampa. Gdje je dedo? Reci bye bye. Papa. Papa. Reci papa. Pa nije to papa. Reci bye bye. Kako kažeš bye bye? Malo sam zbunjena. Bye, tako je. A gdje je lopta? Ajde, lopta. Reci bye. Bye. Lopta? Lopta. Gdje, ajde? Ajde. Gdje, ajde? Ajde. Bye. Reci bye. Papa. Tako je, udari.